Dobar dan, dobro jutro. Idemo po novi mobitel. Kupio mobitel, a sad idemo u teretanu. Teretana gotova za danas, idemo na brzaka do stana i slagat novi mobitel, a popodne do Bauhausa po malo drvo. Jedva čekam to malo bonsai drvo. Danas u Zagrebu jako hladno i sad me ljudi gledaju iz tramvaja, baš me briga. Tako puše vjetar. I zima je. Zgrada dobro napreduje, sad su na drugom katu. Moraju onako gledati kako oni napreduju, pa super im ide. Ruke su mi se smrdle skroz, a vozim se. Tak da puše još i vjetar i usporava me dok vozim. Jako, jako je hladno. Kako lijepo zelenilo i ovo drveće iza mene, baš lijepo. Bilo je puno zahtjeva da napravim tutorial kao kako se vozim na skejtu, kako se najlakše naučiti voziti. Pa ako želite tako nešto, stavite komentar pa ćemo, pa ću probati snimiti ono osnove kako voziti skejt i kako najbolje naučiti, tj. Najbrže da ste onako full sigurni i da on bez padanja i tako nešto. Samsung Galaxy S7 Edge ovdje, idemo ga otvoriti, idem ga složiti i ono, prebaciti sve što imam s ovog mobitela ovdje koji se, kao što vidite, full dobro raspada. Ali čuvat ću ga, naime ekran radi, sve radi, tako ono će mi trebati za nešto, naravno da ću ga čuvati. A sad idemo složiti ovaj ovdje. Ažuriram software, instalirao sam sve svoje stare aplikacije, prebacio neke stvari, evo sad se update-a, stari je tu. I sada krećem u Bauhaus, idemo po malo ono bonsai drvo što smo pričali. I da, danas ujutro došle su ledice za frenda, njemu sam naručio, stalno nešto nekome naručujem. Mobitel ću staviti tu, a ja idem u Bauhaus. Idemo u Bauhaus, kupiti to malo bonsai drvo i još nešto. Drugi put u dva dana ovdje. A. Ali hoću da ima ovak dvije. E, tako da se vide ove grane. Ali ima tamo lepših. Na onoj strani malo. Ima još dalje. Ima, cijeli, sve to u krug je to. Genial. Evo ga, malo bonsai drvo kupljeno, imat ću ga negdje na stolu, vjerojatno ovdje na ovoj strani lijevo od monitora. I objasnili su mi malo kako se uzgaja, kako se čuva i eto, zbilja mi je drago imati malo bonsai drvo. To su, ono, ako niste znali, to su drva tako dizajnirana, to jest nisu dizajnirana, nego su to takva drva koja će uvijek ostati ovako mala, to je minijaturno drvo. I savršeno je onak za stol, malo onako života i zelenila da donese i meni se baš sviđa. Ima svakakvih vrsta i boja i oblika, meni ovo bilo baš lijepo. Iz razloga zato jer vidite ovu malu granu ovdje, znači ona će se tu i čak i cvate, ovo drvo cvate i onda će se ovako proširiti i onda će biti ovako malo izvan pa će baš lijepo izgledati
I meni se baš sviđa, sad je trebam paziti i puno ljubavi, puno vode, tako da naraste još i ljepše. Eto, meni se baš sviđa, a vi mi napišite u komentarima što mislite o bonsai drvu i ako imate prijedlog za ime, kako bismo mu mogli dati ime. Evo ovako, na ovoj strani će biti to drvce, tu gdje obično stoje meni ovaj moj autić i sve ove prijenosne baterije. To ću isto morati uskoro pospremiti, ali da, ovdje će za sad ono stajati i mislim da super izgleda, meni se baš sviđa. Slike napravljene, poslane na mail. I danas sam se doslovno bavio samo time, montirao sam slike, to jest radio sam slike u Photoshopu, u Illustratoru, za faks, to mi je bilo za jedan zadatak, za kolokvi koji mi je sljedeći tjedan. I igrao sam se s mobitelom, znači složio sam ga, ono, sad je gotovo skoro u potpunosti složen onako kako želim da bude. Naručio sam naravno jednu dvije maskice i zaštitu za ekran koja će doći za nekih tjedan dana, možda malo više. Eto, općenito sam zadovoljan s mobitelom, uzeo sam ga naravno, kao što sam rekao, zbog kamere, jer je kamera dobra, odlična na njemu. Mislim da ću završiti ovaj vlog ovdje, sutra nemam nešto previše isplanirano, ali htio bi napraviti jedan zanimljiv vlog, tako da vidjet ćete sutra o čemu se radi i da, drvo je super. Za sad je još živo.